Bez dileme, jednostavno. Going, went, gone. Na engleskom jeziku. Prije nego što počnemo, nemojte zaboraviti da kliknete na crveno dugme koje se nalazi odmah ispod ovoga videa, subscribe, kao i na malo zvono pored toga, jer time dobijate obavještenja o svim našim novim objavama. Dakle, prvo imamo going. Going se upotrebljava u različitim vremenima. Kada ispred ovoga glagola stoji pomoćni glagol am, are ili is, onda je u pitanju present continuous. Prije svega morate upamtiti da se present continuous upotrebljava za radnju koja se dešava upravo sada u momentu govorenja, ali se također može upotrebljavati za neku buduću radnju. Dakle, I am going, you are going, he, she, it is going. I onda imamo množinu. We are going, you are going i they are going. Dakle, ja idem, ti ideš, on, ona, ono ide, u množini mi idemo, vi idete i naravno oni idu. Kada ispred ovoga glagola stoji pomoćni glagol have ili has i pomoćni glagol been, onda je u pitanju present perfect continuous. A present perfect continuous se upotrebljava za događaj koji se počeo događati nekada u prošlosti, ali se nije završio, dakle nastavlja se u sadašnjosti. Pri tom se naglašava dužina trajanja toga događaja. Dakle, have been going ili has been going. Has been going se upotrebljava isključivo kada je u pitanju treće lice jednine. Kada ispred stoji was ili were, was going, were going, onda je u pitanju past continuous, za radnju koja je trajala u prošlosti. I kada ispred stoji had i been, onda je u pitanju past perfect continuous, had been going. A past perfect continuous se upotrebljava kada su u pitanju dvije radnje u prošlosti, međutim druga radnja je naglo zaustavila našu prvu radnju. I sada prelazimo na naše primjere. I am going to work. Ja idem na posao. Imamo pomoćni glagol am i imamo going, u pitanju je present continuous. Već sam rekla da se present continuous može upotrebljavati za događaj koji se događa upravo sada u momentu govorenja ili kada je u pitanju bliska budućnost, odnosno događaj koji će se dogoditi. Ja idem na posao ili ja ću ići na posao. I have been going to work every day for years. Ja godinama svaki dan idem na posao. U pitanju je present perfect continuous jer imamo pomoćne glagole have i been i naravno imamo ing. Present perfect continuous se upotrebljava za događaj koji se počeo događati nekada prije, ali i danas traje i naravno naglašava se dužina trajanja. Dakle, ja godinama svaki dan idem na posao. Dakle, prije sam počela, ali to i dan danas radim. I was going to call her. Htjela sam je nazvati. Dakle, past continuous se upotrebljava pored toga što se upotrebljava kada je u pitanju događaj koji je trajao u prošlosti, upotrebljava se za nešto što smo mi namjeravali da uradimo, ali nismo uradili. Dakle, ja sam nju htjela da nazovem, ali jednostavno nisam. Ali namjera je bila prisutna. I had been going to work before I quit. Dakle, išla sam na posao prije nego što sam dala otkaz. U pitanju je past perfect continuous, jer imamo pomoćni glagol had, imamo pomoćni glagol been i naravno imamo going. I već sam rekla da se past perfect continuous upotrebljava za radnju koja je trajala u prošlosti, ali je prekinuta nekom drugom radnjom. Dakle, išla sam na posao, to je trajalo, ali onda sam dala otkaz i ta radnja je prestala da traje. I sada prelazimo na went. Went se upotrebljava kada je u pitanju prošlo vrijeme, tačnije kada je u pitanju past simple.
za radnju koja je trajala u prošlosti i naravno ta se radnja završila u prošlosti. Kao nepravilni glagol, went se nalazi u drugoj koloni nepravilnih glagola. She went to work. Ona je otišla na posao. Nina went to the movies with her sister. Nina je otišla u kino sa svojom sestrom. Tom went to the city for a meeting. Tom je otišao u grad na sastanak. Dakle, upamtite da se went upotrebljava isključivo kada je u pitanju past simple, odnosno kada je u pitanju radnja koja je trajala, ali i završila se u prošlosti. Dakle, on je otišao u grad na sastanak. I mi smo krenuli dalje sa našim razgovorom. Stavili smo tačku na to. Sada imamo have gone. Dakle, upamtite, kada god imate gone kao nepravilni glagol, nalazi se u trećoj koloni nepravilnih glagola i naravno, kada god imate gone, uvijek ispred ovoga glagola mora da stoji pomoćni glagol. Dakle, sve zavisi koje vrijeme u pitanju, možemo da imamo have gone. Dakle, pomoćni glagol have se upotrebljava u svim licima osim u trećem licu jednine, dok glavni glagol gone ostaje isti u svim licima i naravno upotrebljava se kada je u pitanju present perfect. A present perfect se upotrebljava kada pričamo o događaju koji je zapravo počeo u prošlosti, ali se još uvijek nije završio u momentu govorenja. Mi moramo da vidimo kada upotrebljavamo ovo vrijeme koji je rezultat toga što se prije započelo da događa na sadašnje vrijeme. Dakle, pomoćni glagol has može da stoji ispred gone. Has gone se također upotrebljava kada je u pitanju present perfect. Međutim, isključivo se upotrebljava kada je u pitanju treće lice jednine. Dakle, u svim ostalim licima se upotrebljava have gone. Dakle, upamtite, has gone se samo koristi kada je u pitanju he, she ili it. On, ona ili ono. I pored have i has, had može da stoji ispred našeg glagola gone. Had gone. Dakle, had gone se upotrebljava u svim licima, kako u jednini, tako i u množini, kada se rečenica nalazi u past perfect vremenu. A past perfect se upotrebljava kada su u pitanju dvije radnje ili dva događaja u prošlosti, kako bi se razlikovalo koja se zapravo radnja dogodila prva. I sada prelazimo na naše primjere za have gone, has gone i had gone. Dakle, they have gone to the movies. Otišli su u kino ili oni su otišli u kino. Pošto imamo pomoćni glagol have ispred gone, moramo da znamo da je u pitanju present perfect. A present perfect se upotrebljava, kao što sam već rekla, za događaj koji se dogodio u prošlosti, ali se još uvijek nije završio. Već mi moramo da obratimo pažnju šta se zapravo promijenilo. Dakle, oni su otišli u kino, ali prije toga su bili ovdje. Međutim, pošto su otišli, više nisu tu. I naravno, već sam rekla da se have upotrebljava u svim licima osim u trećem licu jednine. Tada se upotrebljava has, u ovom slučaju has gone. She has gone to work. Ona je otišla na posao. Dakle, više nije ovdje. Također je u pitanju present perfect. I naravno, umjesto she, mi možemo nekoga da imenujemo, na primjer Nina. Nina i she je isto. Dakle, treće lice jednine. Nina has made us lunch. Nina nam je napravila ručak. Dakle, ona je prije počela da sprema taj ručak i napravila ga je upravo za nas da bi ga mogli da pojedemo. I sada imamo we had gone to sleep when the phone rung. Mi smo otišli na spavanje kada je telefon zazvonio.
Imamo pomoćni glagol had ispred gone, u pitanju je past perfect, za dvije radnje u prošlosti i naravno upotrebljavamo ovo vrijeme kako bismo razlikovali koja se zapravo radnja dogodila prvo. Prvo smo otišli na spavanje, pa je onda telefon zazvonio. She had gone to school before I came home from work. Ona je otišla u školu prije nego što sam ja došla kući s posla. Dakle, ona je otišla u školu, pa sam potom ja došla s posla. Naravno, već sam rekla da se had gone u ovom obliku upotrebljava u svim licima, kako u jednini, tako i u množini. I naravno, u pitanju je past perfect.